Sjajno izborniče, kako ste? Dobro vi. Dobro došli. Svima, dobrodošli na pres konferenciju Hrvatske novinske reprezentacije. Izbornik štima se tu, jako nam je lijepo biti u Međugorju. Najbolje da izbornik kaže početno donove, ko se danas okupio i koji su planovi za ovaj tjedan. Ovako, prije svega, sretni smo što smo ovdje. Raduje me ovako zanimanje medija, a i vidim koliko nas ljubavi čeka ovdje za ovog boravka, tako da sam uvjeren kako će ovo biti pun pogodak. Ulazak u Međugorje i boravak ovdje u sklopu tih priprema za utakmicu protiv Škotske i Portugala koje nas očekuju. Što se tiče našeg programa, on će biti vrlo jednostavan, jednog ležernog karaktera ovih 6 dana ovdje u Međugorju. Radit ćemo jedan put na dan u popodnevnim satima, ovisno o vremenskim uvjetima, ali mislim da će to biti ili 18 sati, 18.30, možda najkasnije, s obzirom na mrak koji pada. Kao što vidite, imamo sve moguće uvjete koje jedna reprezentacija naše kvalitete treba imati za ovakvu vrst priprema. I to ćemo na najbolji mogući način iskoristiti. Kad sam rekao da će se ovdje raditi o 6 ležernih dana, onda nisam mislio na nikakvu zajebanciju, nego na to da ćemo imati u vidu koliko su igrači iscrpljeni, jer je kraj sezone, svi su imali naporne sezone. Želja nam je regenerirati ih. Ako nas vrijeme posluži, imamo i bazen tu za malo kupanja. Ali uglavnom koncept rada u kojem će biti spojeno ono opuštanje sa trenažnim procesom i sa taktičkim dijelom pripreme za Škotsku, u kojem ćemo gledati video isječke i analizirati protivnika, isto tako pripremati se za ono što nam slijedi. Igor, neki nisu najavljeni došli, šta je s njima? Šimunić, Olić, kakav je program dolaze? Olić, Kukojević i Eduardo dolaze u srijedu. A ovi
ostali sa spiska koji imate dolaze sad za sad vremena. Utakmica u Mostaru, evo, došao je dopis iz UEFA. Pa ja još nisam vidio dopis, budem iskreno, Što se neugod, neugodno iznenađenje za mene, ali nije na meni da komentiram. Moje želje su jedno, a odgovornost i objektivno hijerarhija nogometna je drugo i to treba poštovati. Ja sam mislio da nogomet spaja ljude i da širi ljubav. Izgleda da to nije tako, ne znam iz kojih razloga i ko je kriv za to. Nadam se da ćemo u skoroj budućnosti, ja vidim, tako će biti priopćenje predsjednika dvaju saveza, i BH i našega, da se u što skorijoj budućnosti dogodi gostovanje reprezentacije Hrvatske na pravi i na kvalitetan način ovdje, ako je zamjerka u tome što smo kasno uputili poziv i taj nered koji je bio na ovoj zadnjoj utakmici, ako je bojazan iz tog razloga što su bili sad neželjeni incidenti, onda to trebamo tako prihvatiti šta mogu. Mi ćemo se tu nastojati maksimalno otvoriti pučanstvu koje voli nogomet, koje nema nikakve incidentne namjere. Nastojat ćemo pokazati svoje treninge, biti tu dostupni našim navijačima i ako bude ikako moguće, u planu mi je organizirati jedan otvoreni trening u Širokom Brijegu za sve hrvatske navijače, da se ipak podružimo malo jer nismo često tu, a ovdje leži, da ne kažem, gro onih navijača koji nas najčešće prate i bodre na našim utakmicama. Koliko je loše to saznanje da neće u tih 6 dana biti nijedne utakmice? Pa nije još isključeno da je neće biti. Neće biti očito u Mostaru. To je odluka koju ja moram poštovati kao izbornik vrste. Moja je želja bila igrati tu utakmicu sa najboljim mogućim namjerama, kažem, ali te utakmice u Mostaru neće biti. Vezano za tu utakmicu, na sajtu Nogometnog saveza će uskoro biti priopćenje, objavljeno kratko, izbornik je praktički sve rekao i HNS izrazuje žaljenje što do utakmice neće doći, kao što je žao i ljudima iz Rinskog, kao što je žao i ljudima iz Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine. Treba poštovati odluku UEFA, svi ste vidjeli dopis UEFA i izražavamo želju da se što prije, kad će to biti moguće, ta utakmica odigra. Ovaj otvoreni trening što ste spomenuli, jeste mislili sad u ovom ciklusu ili neka časta? Da. U Širokom Brijegu, koji je to dan? Pa večeras ću odlučiti, ali najvjerovatnije će to biti subota. Ja ću morat kompenzirati, evo gospodin me pitao, meni to remeti bio priprema jer sam imao namjeru isprobati neke stvari koje me, kako bi rekao, žuljaju kao nogometnog trenera, ali ću nastojati to nadoknaditi sa jednim dobrim treningom u kojem ću morat suprotstaviti sve svoje igrače jedne drugima u nekakvim varijantama i konceptu treninga koji sam zamislio. Sad neke stvari moram mijenjati, ali dobro, imamo dovoljno vremena. Evo što se tiče Stipe, gledajte se, pošto on ima proigravanje, kakva je tu situacija, hoćete li ustrajati da dođe u Zagreb ili će možda... Sa Stipom sam jučer razgovarao i situacija je uistinu specifična. Ne treba im govoriti kakav je Stipe profesionalac, koliko živi svoj posao, koliko je dosjedan svemu što radi i kako je najmanji problem to što se ima igrati taj baraž u vrijeme u kojem on treba biti sa reprezentacijom, dakle 4. Problem je što se ta utakmica igra u jako udaljenom mjestu. 9 sati leta on mora imati za odigrati tu utakmicu. A problem je i drugi za mene. To što se dogodilo između Rusije i Italije, recimo, sad na ovom prvenstvu mladih. Pa ima još niz drugih nekih stvari, recimo oni su tog svog mladog reprezentativca koji je Stipina rezerva primorali da ide igrati za mladu reprezentativca. I sve mi to govori da ne bi trebao imati imalo razumijevanja za te klubske potrebe. Bez obzira kolika Stipina želja bila. Ali kažem, još mi predstoji razgovor s njim, nisam sretan radi toga što se njemu u klubu događa, ali
prioritet je ono što naša reprezentacija ima za napraviti i mislim da ćemo u skladu s tim i ponašati se. Može par riječi sa ono Škotskoj, koliko je problem što dolazi po kraju sezone ovoj utakmici? Da, veliki problem. Veliki problem jer je termin u istinu nezgodan. Neki igrači su završili svoja natjecanja 15. ovog mjeseca, neki završavaju sa 26. zadnja grupa završava 1. i 2.6. I u istinu je teško svim izbornicima na takav način se ozbiljnije pripremati za kvalifikacijske susrete koje život znače mnogim reprezentacijama. Ali ne možemo birati. Netko tko je odgovoran i to tako posložio, to moramo tako prihvatiti i pripremiti se najbolje što možemo. Koliko to, Igore, je zahtjevno za ove maloljetnike koji dolaze iz HNL-a, jedva Halilovića, kojima praktički u terminu utakmica sa Škotskom i Portugalom počinju pripreme za novu sezonu, koliko to opterećenje za njih i drugo pitanje... Ja mislim da će njima će to biti najmanji problem. Oni su još u tim godinama kada se njihovo srce i organizam ne umara toliko, koliko kod ovih iskusnih, prekaljenih. Znate kako kažu, djeca se nikad ne umaraju, oni su još praktično djece. 17 godina. Međutim, rekao sam da će ovdje biti jedan ležeran trenažni proces u kojem oni praktično neće imati prazno hoda i odsustvovanja od terena, ali se neće umoriti, nego će se osvježiti. I tako svježi će neki od njih se vratiti nakon ovog međugorskog dijela u klubove svoje u rad, a neki će nastaviti dalje u zagrebački dio klub. Tako da mislim, ovo neće nikome škoditi, to je sigurno. Vodite ovaj ekipu na drugu. Momci će individualno svak po onom što osjeća, što vjeruje i što želi odlučiti što će u svoje slobodno vrijeme. Mi smo ovdje radi ovog mira kojim ćemo biti okruženi i radi treninga koji imamo tu, a ovaj dio privatni kad je u pitanju vjera, posvećenost i sve drugo, svak za sebe. Kad smo kod vjere, Mancini je tražio, dobio tu čudo o svojoj premiješi, kad si posjetio, hoćete vi osvojiti onda mundijal. Nisam pričao s njim, ne znam je tražio. Pa on je rekao, tražim čudo, tad je bio u zaostatku s bodovima i osvojili su u sudačkoj nadoknadi prvenstvo. Znači šta mundijal mi osvojimo. Ja ću nastaviti vjerovati u ono što mi radimo. Ja ću nastaviti vjerovati da je to kvalitetno. Da je to ono što nas vodi pravim putem. Jer znaš, rekao sam jedan put, molim se ja, gospodinu, da mi da rezultat, ali molim se i onaj nasuprot mene. Ko se moli više? Jel. A onda, sve to skupa, da smo mi zdravi, pa lako ćemo za čuda. Sutra prvi trening, je ovo 18 sati? Evo sad je prvi trening. Sad Pismo slavo. 18:30 večeras. Evo može još jedno pitanje, pošto su u posljednje vrijeme dosta učestale te neke usporedbe ove današnje reprezentacije Hrvatske i one iz 1998. s kojom ste kao igrač osvojili treće mjesto na svjetsko prvenstvo, pa nas zanima vaše mišljenje po tom pitanju, može li se to uspoređivati? Pa ne može se uspoređivati, da sam rekao. 100 puta generacije je nemoguće uspoređivati. Danas je nogomet drugačiji nego što je bio prije 10 godina, da ne idem još dalje unazad. Puno drugačiji. Za 10 godina će biti puno napredniji, brži i zahtjevniji nego što je danas. Prema tome, generacije je nemoguće uspoređivati, a uspoređivati možete rezultate. Dakle, neupitno je da je generacija čiji sam i ja bio dio napravila jedan rezultat koji bi ova reprezentacija trebala sustizati. Dakle, još nije na toj razini. Ali isto tako neupitno da je ova generacija koju ja vodim do sad napravila stvari koje je ona, moja generacija, imala priliku, a nije uspjela. Znači i pobijediti Makedoniju u gostima i pobijediti Srbiju. Sad ćemo vidjeti da li ćemo prvi put povijesti naših ogleda pobjede Škotsku i tako dalje. Dakle, ima stvari u kojima je ova reprezentacija koju ja vodim ispred one moje vrste u kojoj sam igrao,
A ima još stvari puno koje bi trebali dostići da možemo rezultatski reći jednako smo uspješni ili nismo jednako uspješni. Možda je kolega mislio što se tiče ovog dijela jedne pozitivne drskosti, jednog što kaže Čiro Blažević bez obrazluka usporedno današnje generacije Mandžukića i ovih mladih dečki koji Čiro isto govorio da je jedan slavonski džil pošao, ako se dovede malo uvijek, da će biti najbolji apar. Pusti šta je Čiro govorio. A on je to u jednom pozitivnom kontekstu. Prva stvar o Mandžukiću, kad pričamo svi zajedno, treba se pokloniti. A prestav prepričavati šta je Čiro pričao. Ne, mislio sam Mandžukić iz razloga, pošto Hrvatska nikad na FIFA rankingu nije bila bliže toj generaciji. Ali on je išao objasniti šta se ti mislio. Pa mu ja se odgovaram. Pustite šta je neko bio kad je bio još maloljetan ili kad je bio u sazrijevanju. I prepričavanje više šta je Čiro rekao, šta, koga je briga više? Ne, to nisam mislio. Mislio sam na ono jednu... Mandžukić je evropski prvak. Mandžukić je primjer za sve buduće centarforove, kakav treba biti moderan centar. Mandžukić je primjer kako se treba ponašati jedan profesionalac, kako treba raditi na treningu. I pričajmo o tome. I uzor je svim evropskim mladim napadačima, pa treba biti nama. Ne da se bavimo glupostima. Dobro, bako, uzeti, pa 30 minuta. 30 minuta. 23 minuta. Dolaj. Ajde.